ime gradonačelnika, gospodin Kozirević. Dobar dan. Za one koji ne znaju, ja sam Ivan Kozirević, ovdje sam u ime kabineta gradonačelnika i on je gradonačelnik Sarajeva, ali je vremen. Ja ću sve čekati da se naši vas povuku, pošto bih volio vašu puno i nepredviđenu pažnju. Dakle, svi se slažemo da je maloljetnička delikvencija tema od značaja, kako za grad, tako i za kanton, tako i za cijelu zemlju. Grad Sarajevo je pored ograničenih oblasti i smanjenog budžeta pokrenuo jedini, i to se ovdje vidjelo, funkcionalni program prevencije maloljetničke delikvencije. Na svakom drugom mjestu i na svakom drugom forumu ja bih bio spreman obrazložiti i braniti taj projekt do ujutru. Ovdje neću, jer organizator nije vjerodostojan i nema kredibilitet. Kad se sad obratio organizator, gospođo Vojsavljević, vrhunac vašeg javnog angažmana je kolumna u jednom stranačkom biltenu, koji posljednjih nekoliko sedmica vodi bjesomučnu i prizemnu rasističku i šovinističku kampanju protiv jedne žene samo zato što je Srpkinja. Naravno, on je govorio u kampanji. Da, morat ću dozvijeti. Ne, ja sam jedan. Ali nije ovdje pitanje preglasavac, gospodine Kozirević, nije pitanje ko je glasni, pitanje da li to treba... Samo se ovdje, razgovarati o maloljetničkoj delikvenciji, a kukavički, ignorisati, rasizam i zaštiti neopisizam... A pa ćemo da svi govoriti ono čemu želim. Produktivno, izvijam se, Lanci, ja sam pažljivo pratio protokol kulturo i dijalog. Izvijam se, kulturo i dijalog. Dakle, razgovarati o maloljetničkoj delikvenciji, a kukavički, ignorisati, rasizam i neopisizam, nije samo zvolično, nego i kontraproduktivno. Djeca koja rastu u sredini u atmosferi u kojoj su rasizam i fašizam dopustivi, neće imati nikakav drugi izbor nego da ubijaju jedni drugi. I sve dok vi ovdje, koji se nazivate civilnim društvom i nevladinim sektorom, ne osudite odlučno te stvari i te pojave, neće imati vjerodostojnost, a svi resursi, sve vrijeme i sva energija koja je uložena na borbu protiv maloljetničke delikvencije biće protraćena i uzrokovana. Pomoćni gradonačelnik za društvene delatnosti, gospodin Ramiz Karlić, će ostati ovdje i odgovoriti na sva pitanja u vezi s našim programom, zbog javnosti, a ne zbog vas. Gospodine Karlić, ova debata je završena. Hvala lijepo. Hvala lijepo.